I jedno pitanje. Šta očekujete da presudu da dom spremi na Šimunića kojom sutra sledi presudu? Trošimo! Vasem! Tomate! Vasem! Može, mađe. Niko nikad nije sudio da je dom spremi. Ovako. Znate, s kim se mi stavimo Hrvati? I ovo Hrvatima, vjerovali ne, još od 1848. godine. Dakle, od bana Josipa Jelačića. Taj ban spasio Austro-Ugarsku kada je britanska politika htjela srušiti Austro-Ugarsku carstvo. Onda kada Karl Marx i Friedrich Engels pišu ovo, citiram, da treba istrijebiti tu bljuvotinu od naroda. Došlo tada. I sve ono što Hrvate, onda se u tim institutima Londonski institut za strateške istraživanja učio takozvanom endemskom nacionalizmu ili u prijevodu o narodima direktnim zločincima. Pobrojeni su ti narodi po njihovom tom mišljenju, ne treba vas uvjeravati ko je na prvom mjestu. Hrvati. Na drugom su i. Dakle, najveća žrtva, najveća ljubav, zato mi Hrvati imamo riječ domovina, dom. O tom starom hrvatskom pozdravu ne treba govoriti ovdje večera s vama. Ali, oni koji žele uvijek povijesti Hrvate prikazati tim endemskim ili endemskim zločincima, oni žele proskribirati ono što je najljepše. Jer ako ste vi spremni braniti svoj dom, pošto su Hrvati bili spremni braniti svoj dom 90. godina, i kad nisu nas uspjeli poraziti, onda, znate što još nešto? Kako ćete najviše čovjeka poraziti? Umjetnik. Nije dobro napasti njega osobno, kao osobno. Napastite njegovo djelo. E tako, i Hrvate, i tamo, taj poziv. Ne očekujem ništa. Ne vjerujem baš da će se oni smijevati i sad naši ne. Nogometašu, Hrvatu koji je živio u Australiji, promijeniti vodu. Ne, to nije bitno. U konačnici se nije ni bitno. Jer sam siguran da će se ostali koji bude uvrstio neko Kovač i te kako bojiti za Hrvatsko sa rukom na srcu. Ne vjerujem se obazivati na njih. Znaju, za kraj, znaju oni dobro da su Hrvati bili u vremenima koji će slijediti, uvijek biti spremni biti braniti svoj dom. Hvala vam.